Pozdrav, moje ime je Renata Tešija i danas u ovom kratkom videu pokušat ću vas zainteresirati za koncept kako postati storyteller u obiteljskom smještaju. Neovisno o tome jeste li iznajmljivač početnik ili netko tko godinama iznajmljuje, primjena ovog koncepta svakako će vam olakšati privući nove goste, zadržati postojeće te poboljšati recenzije. Sigurno se pitate što je to storytelling. Storytelling je engleska riječ za pričanje priča. Ljudi su po prirodi narativna bića i kroz priče uče o svemu oko sebe. Već od malena te kroz priče najdugotrajnije pamte informacije. Upravo zato što priča potiče emocije. A to je ono što želimo da vi kao storyteller u obiteljskom smještaju potičete emocije kod svoga gosta. Storytelling nije novitet, postoji u različitim industrijama kako filmskoj, medijskoj, glazbenoj. No u turizmu se koristi kao alat za prezentaciju i interpretaciju baštine, kulturne i prirodne, s ciljem privlačenja većeg broja posjetitelja, postizanja konkurentnosti i povećanja zadovoljstva korisnika usluge. Biti storyteller u obiteljskom smještaju spada u kategoriju kreiranja tematskog smještaja. Upravo kao što možete vidjeti na fotografijama iz Airbnb primjera, iznajmljivači često smatraju da ovo je likovni prikaz kako izgleda tematski smještaj. Odnosno da u ovom slučaju iznajmljivač je preuredio svoj vlastiti interijer, oblikovao ga u skladu sa scenografijom popularne serije Prijatelji. Svakako nešto malo drugačije, no ovakav koncept ne zagovara storyteller u obiteljskom smještaju. Ono što želimo da postignemo sa ovim konceptom je da zapravo prezentirate destinacijsku baštinu, kulturnu ili prirodnu, koja će pružiti povezanost i doživljaj sa autentičnom lokalnom ponudom unutar smještaja. Odnosno, kreiranje tematskog smještaja koji priča lokalnu priču. Mnogi su benefiti koncepta storytellera u obiteljskom smještaju. Jedan od njih je kako postati autentičan domaćin, odnosno da potvrdite svoj status autentičnog domaćina. Gost voli upoznati domaćina još ako se pridoda lokalno piće i zalogajčić u sami susret dobrodošliće, doživljaj je zaokružen. Gost se na ovakav način povezuje sa destinacijom, no kada domaćin i ode, dobro je da tematski interijer pruža osjećaj pripadnosti lokalnom i autentičnom. Zapravo, vaš smještaj je sama ekstenzija vas kao domaćina. Mnogi se iznajmljivači brinu da im ovakav jedan koncept neće biti financijski dostupan i kakav će imati efekt. Moram vam reći da uređenje tematskog smještaja ne mora biti nužno skupocjena investicija. Mali, ali dobro osmišljeni detalji u prostoru mogu pretvoriti vaš smještaj u pravu atrakciju koja će vam vratiti gosta te pridobiti nove, naročito u pod i pred sezoni. Doživljaj kao dodana vrijednost. Novi gosti definitivno traže doživljaj, pa čak i oni koji su došli zbog mora i sunca. To ste zasigurno primijetili u post-covid sezonama. Prostor koji u svakom kutu donosi priliku za otkrivanje pruža doživljaj o kojem će gost rado govoriti, podijeliti s drugima i nagraditi dobrim online recenzijama, osobnim preporukama, povratkom jer ste mu darovali doživljajno iskustvo. Brendiranje smještaja je izuzetno važno danas. Tematski smještaj vam omogućava jednostavnije kreiranje brenda te prenošenje priče o smještaju na svim društvenim mrežama, prodajnim promotivnim kanalima. Dobro osmišljeni smještaj će vam pružiti smještaj za digitalnu promociju jer će biti pregršt zgodnih detalja koji traže da ih se fotografira i podijeli kao svojevrsna priča. Financijski povrat je nešto o čemu svaki iznajmljivač razmišlja. No, možda bi prije svega trebalo razmišljati kako biti prepoznatljiv u moru ponude i slične kvalitete. Tematski smještaj po mjeri lokalne priče je odličan način postizanja kvalitete turističke smještajne ponude, te svojim zanimljivim vizualom i pričom učinit će vas konkurentnijim u sezoni, a atraktivnijim za post i podsezonu. Smještaj ćete moći prodati po nešto opravdano većoj cijeni, u svakom slučaju biti storyteller u obiteljskom smještaju rezultirat će većim financijskim povratom. No, kako postati storyteller u obiteljskom smještaju?
Odijelili smo u tri koraka. Prvi je analiza i brainstorming. Brainstorming ili zapravo mozganje ili promišljanje o tome tko ste, što ste i tko su vaši gosti, zahtjeva od vas da si postavite niz pitanja. Tko su vaši gosti, kakve goste želite, kakvi su vaši raspoloživi resursi, novac, kreativnost, vještine, dostupnost. Da opišete glavne karakteristike svoga smještaja. Možete li preporučiti svojem gostu nešto unutar svoje destinacije, ispričati jednu lokalnu priču ili uputiti na određeni mikrodestinaciju ili destinacijsku atrakciju u krugu od 15 ili 100 km? Ove podatke možete koristiti kako biste jednostavnije sortirali, možete koristiti i neke od matrica koje smo pripremili za vas u priručniku Ambasador turizma. Drugi korak je svakako upoznati svoju destinaciju. Prije svega, posjetite lokalnu turističku zajednicu. Oni će vam pružiti pregršt informacija koje će vam olakšati postupak upoznavanja svoje destinacije i zapravo samoga odabira u temi koju želite ispričati unutar svog tematskog smještaja. Također, nije zgorega posjetiti stranice regionalne i krovne turističke zajednice, obići lokalne znamenitosti svakako, te posjetiti edukacije poput iz programa Ambasadora turizma. No što ćete pitati lokalnu turističku zajednicu? Svakako uzmite sve brošure, letke i ostale promo materijale od lokalne ponude, kulturne, prirodne i ostalih atrakcija. Pitajte koje su nekakve informacije o vašoj destinaciji koje će olakšati pristup, dolazak i odlazak iz destinacije. Također, svakako se raspitajte koji su načini komunikacije putem vizuala, poput hashtagova, ključnih riječi ili slično. Treći korak je zapravo onaj kada krenemo pričati priču. Koju priču ispričati ćete odrediti na temelju vaše strasti. A kako je ispričati, svakako koristite matricu poput ove koju smo ovdje prikazali na ekranu, koja se naziva analiza fenomena. Za potrebe jednostavnijeg razumijevanja danas smo koristili prikaz na maslini. Prije svega, maslina kao fenomen nalazi se na različitim lokacijama, recimo u vrtu kuće nalazi se maslina stara 100 godina, cijelo mjesto je puno maslinika, lokalni prerađivači maslinovog ulja nalaze se na desetak minuta od smještaja. Sve vam to daje nekakve lokacijske osnove zapravo da pričate o takvoj jednoj tematici prirodne baštine u vašem okruženju. Uradnje koje možete koristiti da ispričate kroz različite prostorije u vašem smještaju su poput sadnja masline, briga o maslini, berba masline, prerada masline, maslinovo ulje u prehrani, restoranska ponuda koja nudi nekakve tradicionalne recepture ili proizvode u lokalnim trgovinama, kušovnice u samome mjestu maslinovog ulja. Su sve nekakve resursi koje možete koristiti u kreiranju tematskog smještaja. A značenje kao masline, zašto smo se opredijelili za opisati u ovome, smo opisali na sljedeći način. Korijeni Dalmacije utkani su u maslinu, što je vidljivo u maslinovom ulju, koje je neizostavni dio svakog stola crkvenih obrednih običaja u ljepoti drveta koji služi za izradu najsvetijeg simbola kršćanstva, križa, ali i kao simbol izdržljivosti koji prkosi vremenu što se utkalo u duh ovdašnjeg naroda. Ovo značenje je ključno u obradi same analize fenomena, jer upravo to je nešto što želite da sam posjetitelj u vašem prostoru i doživi. Kada krenemo po prostorijama nekakve male detalje, primijetit ćete da na ovim fotografijama ne radi se o nikakvim skupocjenim investicijama, već zaista o malim detaljima koje čine promjenu. Pa tako priča o kuhinji može biti ispričana na način da pružite određenu recepturu kolača sa maslinovim uljem. Za dobrodošlicu ne morate nužno poslužiti sir i pršut. To može biti jedna fina, kreativno složena plata sa maslinovim uljem, maslinama i slično. Možete koristiti nekakvo posuđe tipa izrađenog maslinovog drveta, poput zdjele za salatu ili nekakve ubruse koji su tematski definirani. No ono je zanimljivije da potičete interaktivnost sa gostom u prostoru, pa ga pozovite da i oni ostave svoj recept koji su koristili ili koji su naučili koristiti u Hrvatskoj ili na nekakvoj ploči ili u kutiji tematskoj predviđeno za ostavljanje recepata.
Priča o dnevnom boravku može biti isprančana kroz različitu literaturu na stoliću koja je ostavljena na različitim jezicima. Bilo da se radi o knjigama koje govore o prehrani, korištenje maslinovog ulja ili maslinovih proizvoda ili možda preradi ili proizvodnje samoga maslinovog ulja. Također, ukoliko koristite poruke na televiziji, poruke dobrodošlice na televiziji, možete usput reći da se radi o tematskom smještaju koji interpretira maslinu kao prirodnu baštinu koja je izuzetno važna za naše lokalne običaje i za naš način življenja. Dekorativno u prostoru možete koristiti ili fotografije, slike, različite grafike koje su tematski vezane za vaš fenomen. A isto tako jedna ova amfora ulja koja može poslužiti kao držač za vino i prilikom same dobrodošlice. Priča o kupaonici, svakako opet govorimo o malim detaljima. Prilikom dolaska svakako želite gostu ostaviti nekakav poklon dobrodošlice ili na odlasku. Zašto to ne bude u ovom slučaju jedan mali sapun napravljen od maslinovog ulja kojeg možete i sami izraditi tijekom zimskih dana kad je nešto manje gostiju. Isto tako, u prostoru mogu biti različiti proizvodi na bazi maslinovog ulja ili pak ste da ste napravili jednu opuštajuću svijeću od maslinovog ulja te agruma ili cvijeća koje se nalaze u vašem vrtu ili u vašoj kući. Zaista mali detalji, ali čine veliku razliku. Sljedeća vrlo važna priča je priča o destinaciji. Mi pozivamo da pričate istu priču, odnosno da zajedno pričamo istu priču, kako bi bili što glasniji i vidljiviji u moru ponude koje se pruža. Pa tako, u svakom smještaju potrebno je imati jedan informativni kutak. U tom informativnom kutku zapravo trebali bi u ovom slučaju i dodati onu ponudu koja je vezana za vaš tematski smještaj, poput obilaska lokalne kušaonice maslinovog ulja, obilazak lokalne storytelling ture pod nazivom Korijeni Dalmacije koja počinje od 1500 stare masline u Kaštelima, lokalnog muzeja ulja u Klisu, eventualno suvenira od tradicionalnih ili sa motivima, tradicionalnim motivima izrađenih od drveta masline i ono važnije, nekakva aktivna ponuda u smislu berbe masline koja svakako je zanimljiva u postsezonskom periodu. Ako nemate svoju ponudu takvu, možete ponuditi od nekih od agencija koje svakako ćete pronaći na internetu. Za kraj, cijelu ovu priču koju ste sada ispričali u vašem prostoru, pokušajte prenijeti u digitalni prostor. Ono što klasičan iznajmljivač radi je da sve svoje fotografije smještaja su mu zapravo informativne. One mogu biti estetski lijepe ili manje lijepe, ali načelno su uvijek informativne. Što to znači? To su fotografije pogleda iz smještaja, fotografije različitih prostorija u smještaju, fotografije kuće izvana, eventualno parking prostora ili bazena ili slično ono što čini vašu okućnicu. Što radi storyteller u obiteljskom smještaju? Objavljuje ujedno i ove informativne fotografije koje su izuzetno važne, ali još važnije je ovaj dio u kojem pričate određenu priču, a to su fotografije recepata koje su gosti ostavili, fotku salate uz dijeli izrađenoj od maslinovog drveta sa receptom, fotka detalja u kupaonici koji pozivaju na relaksaciju nakon cjelodnevnog obilaska destinacije ili kupanja. Ovakve fotografije odušu interaktivnošću, emocijom i pričaju priču. Ako vam ovo zvuči zanimljivo ili korisno, svakako nam se pridružite na radionicama u sklopu projekta Ambasador turizma, te zajedno ispričajmo neispričajne lokalne priče. Hvala vam na pažnju.